Preskonferenciju danas su održale stranke parlamentarne većine u Bosansko-Podrinskom kantonu, a povodom, kako su naveli, sve učestalijih najava rekonstrukcije vlade i parlamentarne većine koje dolaze od opozicione liberalne stranke. U prethodnih 9 mjeseci vidljivi su rezultati, a oni će biti još značajniji do kraja mandata. Od rekonstrukcije vlade neće biti ništa, rečeno je na današnjoj preskonferenciji. Stranka Demokratske akcije i Demokratska fronta, te sve stranke parlamentarne većine sada su više nego na samom početku opredjeljene i sigurne da je ova parlamentarna većina najbolji izbor, što pokazuju rezultati uspješnog rada te saradnje zakonodavne i izvršne vlasti u prethodnih 9 mjeseci, rečeno je na preskonferenciji. Neupitna je stabilnost koalicije, naglašeno je danas, a parlamentarna većina odbacuje sve insinuacije opozicije koje se pojavljuju u javnosti. Ujedno osuđuju, kako su istakli, neutemeljene optužbe da koaliciona većina, predsjedavajuća i zamjenik predsjedavajuće skupštine, krše ustav i uskraćuju pravo drugim narodima da politički djeluju. Transparentnost, zakonitost u radu, borba protiv korupcije, unapređenje lokalnog poslovanja, briga o borcima, mladima, djeci, historijski projekti infrastrukturnog povezivanja, briga o zaštiti najugroženijih, zaštita okoliša, samo su neke od aktivnosti koje se svakodnevno provode kako bi se građanima kantona obezbijedili kvalitetni i bolji uvjeti života, rečeno je danas. Osnovni prioriteti u radu ove vlade jesu svakako potpuna zakonitost, transparentnost i borba protiv korupcije. Mi smo to u prethodnih 9 mjeseci konkretnim mjerama i odlukama i konkretizirali. To su potvrdili najeminentniji međunarodni čimbenici kao što je misija OSCE-a i gospođa Kavalec koja je posjetila Bosansko područje. Podrinjski kanton i bila je zaista zadovoljna onim što je ova vlada učinila. Na tome ćemo nastaviti dalje raditi uz potpunu uključenost građana u donošenje svih onih odluka koje se direktno tiču svih građana Bosansko-Podrinjskog kantona Goražda. Ono što smo rekli 26.4.2019. godine kada imenova nova vlada da želimo jedan novi pristup politici, pokušati voditi politiku na način da vratimo povjerenje građana u politiku, mi zaista na tome i dalje insistiramo i istrajavamo. Sve su učestalije špekulacije koje zbunjuju javnost, a koje dolaze prije svega od liberalne stranke, kako će navodno doći do rekonstrukcije vlade i parlamentarne većine. Međutim, to je samo pokušaj da se opstrukcijama oteža rad vlade, rečeno je danas. Vlada i skupština odlučni su u namjeri da rješavaju probleme, dok je liberalna stranka odlučna za neutemeljene optužbe, insinuacije i spletkarenja, smatraju stranke parlamentarne većine. Primijetili su građani kantona i šire kako se u posljednje vrijeme zaista u javnosti pokušava plasirati informacija kako je ova parlamentarna većina i ova vlada, kako su trenutno karaktera. Ovim današnjim presuma i generalno, dakle, svim stavovima koalicijonih partnera ove koalicije u Skupštini Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, mi želimo pokazati da smo zaista opredjeljeni u namjer da ovu koalicijonu većinu održimo, dakle, kroz cjelokupan mandat. Ono što je evidentno je da pokušaj, naravno opozicija je tu da pokušava da se domogne vlasti, ali evidentno je da u ovom slučaju u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde i kada je u pitanju liberalna stranka, nema mjesta u ovoj većini. Zakonodavna i izvršna vlast su prije svega vlast svih građana, a osnovna zadaća vlade i skupštine je da se bori za dostojanstvo života svih građana Bosansko-Podrinjskog kantona bez obzira na etničku, vjersku, političku ili bilo koju drugu pripadnost, rečeno je na kraju preskonferencije.